Psalam 150. Hvalite Gospoda, hvalite Boga u svetištu njegovom, hvalite ga u nebeskom svodu vlasti njegove, hvalite ga zbog njegovih moćnih dijela, hvalite ga prema njegovoj izvrsnoj veličini. Hvalite ga zvukom trube, hvalite ga psaltirom i harpom, hvalite ga defom i plesom, hvalite ga sa žičanim glazbalima i sviralima, hvalite ga glasnim cimbalima, hvalite ga cimbalima zvonkim. Neka hvali Gospoda sve što ima dah. Hvalite Gospoda.